A u Zagrebu nas čeka Tomislav Jakić, novinar i savjetnik bivšeg predsjednika Stjepana Mesića. Gospodine Jakiću, šta vi mislite o obrazloženjima Donalda Trumpa i Amerike da se ambasada iz Tel Aviva premjesti u Jerusalem? Ona su jednako isprazna i jednako politički kratkovidna, kao što su praktično svi vanjskopolitički potezi sadašnjeg američkog predsjednika. Trump je naprosto krenuo putem rješavanja međunarodnih problema onako kako ih on doživljava, grubom silom, odnosno prijetnjom silom, ili u najboljem slučaju stavljanjem drugih pred gotov čin. Premještanje ambasade iz Tel Aviva u Jeruzalem je svršen čin. Svi Amerikanci koji podržavaju Trumpa, kao i Izraelci, naravno predstavnici establishmenta u Izraelu, govore sada, to im je kredo, da naprosto svijet mora prihvatiti novu realnost. Ja ću sada napraviti jednu usporedbu koja će vjerojatno užasnuti liberalne krugove, ali šta bi bilo da Rusi kažu da svijet mora prihvatiti novu realnost i prestati se uzrujavati zbog toga što je Krim pripojen Rusiji, pa i ukinuti sankcije koje uporno nameću i dalje Rusiji. Trump vodi politiku onako kako je on naučio voditi svoju veliku firmu. Autoritetom onoga čija se riječ ne dovodi u pitanje, s time, a to je izuzetno važno, da je on unatrag godine dana gotovo potpuno promijenio krug ljudi oko sebe. U onom početnom krugu koji ga je pratio u predizbornoj kampanji i u možda prvih mjesec dana njegovog predsjedničkog mandata, bilo je ljudi sa političkom vizijom, bilo je ljudi sa razumom, bilo je ljudi koji su dugoročno gledali i koji su koncipirali onu platformu koju su mnogi u svijetu pozdravili, i to iskreno pozdravili, a koja se svodila na to: Amerika će se povući iz svih nepotrebnih ratova, Amerika neće drugima propisivati svoj način života, odnosno neće im propisivati kako oni trebaju živjeti. Trump sada radi okružen novom ekipom oko sebe, koja vjerojatno dobrim dijelom i na njega utječe, radi upravo suprotno. I kakve mislite da će biti posljedice takve Trumpove politike? Posljedice mogu biti samo negativne. One će kao prvo zakomplicirati stanje na ionako vrlo osjetljivom Bliskom istoku. One će drugo dovesti do jačanja podjela u Evropskoj uniji, što se vidjelo već po tome da Evropska unija nije bila u stanju donijeti izjavu kojom osuđuje premještanje američke ambasade, jer je nekoliko zemalja istočnoevropskih, novih članica Unije, bilo protiv toga. One će Ameriku izbaciti iz igre, koliko god da je Trump uvjeren da je on sad se nametnuo kao autoritet na Bliskom istoku. On ostaje naravno saveznik s Izraelom i to savezništvo datira daleko dalje u prošlost od ovoga na vjerskim mitovima zasnovanoga kojega je spomenuo kolega iz Washingtona. Amerika ima svoj strateški interes da ima jednu čvrstu točku koja će uvijek biti potporni stup, da tako kažem, njezinih interesa u tom dijelu svijeta. Prema tome, ostaće saveznik sa Izraelom, ostaće saveznik sa Saudijskom Arabijom, vjerojatno s Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Kako će dalje ići, to je pitanje. I završno, Amerika pojačava svoju izoliranost u svijetu. I kako će ovo utjecati na mirovni proces Palestinaca i Izraelaca? Kratkoročno, vrlo pogubno, jer ovo što se sada događa, uključujući i ovo što se događa na granici sa pojasom Gaze i u samom Jeruzalemu, to dodatno radikalizira ekstremne elemente u palestinskom korpusu, prema tome slabi poziciju predsjednika Abasa, koji je realan političar i umjeren političar. To će dodati ulje na vatru onima
koji lože vatru pod, da tako kažem, kotlom u kojem se kuha međunarodni terorizam, jer je sad stvorena nova platforma za objedinjavanje terorista. Dakle, idemo u džihad da branimo Jeruzalem. I koje su opcije Palestincima onda uopšte na raspolaganju? Palestinci bi trebali, po meni, potražiti jednu, pa reći ću, vjerodostojnu međunarodnu točku, neću reći silu, koja bi mogla zastupati i njihove interese u budućim mirovnim pregovorima, jer šta god se događalo, mirovni pregovori će jednog dana morati biti obnovljeni. Ovo stanje ne može trajati, može Trump 100 puta reći da je to od sada do vječnosti. Ovako stanje ne može trajati do vječnosti. Prema tome, kad tad Palestinci i Izraelci će ponovno sjesti za stol. I pogrešno je shvaćati i bazirati na anketi, kako ste vi pokazali, gdje troje ljudi u Jeruzalemu kaže da je to krasna stvar. Pogrešno je na tome bazirati zaključak da su svi Izraelci za to. Nisu svi Izraelci za to. U Izraelu ima jedan priličan dio biračkog tijela i javnosti koji, najblaže rečeno, sa velikom skepsom gleda na ovo. Da li to otvara prostor Rusiji? Da li otvara prostor Kini? Da li otvara prostor Turskoj, koja si danas sama sebi otvara vrata izjavom da su Sjedinjene Američke Države izgubile posredničku ulogu na Bliskom istoku? To je danas apsolutno teško reći i to se ne bih usudio predviđati. I za kraj, šta bismo mogli onda reći uopšte o ponašanju i o efikasnosti međunarodnih institucija u ovom pitanju Izraela i Palestine? Međunarodne institucije su zakazale, i to ne od jučer. Dijelom zahvaljujući politici Sjedinjenih Država koje godinama guraju Ujedinjene narode na marginu, dijelom zato što je još uvijek formalno postojeći pokret nesvrstanih praktično nepostojeći, njega se u međunarodnim odnosima ne osjeća, a on je nekada bio značajan faktor i u smirivanju stanja na Bliskom istoku. Evropska unija je razjedinjena i ona se bori da pronađe zajednički jezik. Bojim se da će ga teško ili gotovo nikako naći. Dakle, što međunarodne institucije mogu napraviti, ja ne znam. Rješenja konflikta nikada dalje. Hvala vam najljepša na vašem izdvojenom vremenu. Uživo iz Zagreba, s nama je bio Tomislav Jakić, novinar i savjetnik bivšeg predsjednika Stjepana Mesića.